Magistra, prepuštam. Sve okej, okay, je? Evo vidiš. Evo prepuštam magistrinu. Manje osjeti za godišnje upalo, su godišnje, ali evo svi su nas podržali i stvarno smo uspjeli u 3-4 dana sve odraditi. I još prostor za razliku u čistom i za novim. Svima koji ste došli, gospodinu potpredsjedniku Vlade, ministru Bačiću sa svojim timom, gospodinu ministru profesoru Berošu sa svojim timom iz ministarstva, predstavnicima medija i svim mojim najbližim suradnicima, da smo praktično bili lider u nekakvom infrastrukturnom projektiranju i zaštiti od opasnih uzročnika, što je pomoglo i u COVID-u, pa smo na vrijeme uspjeli izgraditi laboratorij razine 3 opasnosti. Skupa pozdravljam, zahvaljujem na vašem interesu i ja povijesne istine radi svaki puta kad sam tu u Zaraznom moram spomenuti da sam upravo na inicijativu profesorice Markotić, koja je i tada bila ravnatelj klinike za infektivne bolesti, još dok sam bio pomoćnik ministra, a prije pandemije, prije potresa, počeo razgovarati o tome kako moramo vratiti važnost klinike za infektivne bolesti. Dakle, to je bilo vrijeme prije COVID-a i nismo znali da nam dolazi globalna pandemija, međutim, bilo je potpuno jasno da nam mogu, kao što i sada u budućnosti, ne mogu doći nove ugroze, bilo virusne, bilo bakteriološke, i da moramo imati nekako odgovarajuće resurse za odgovoriti na te izazove. Profesorica Markotić je i tada bila svjesna da se više desetljeća, sada je rekao i stotinu godina, nije ulagalo u zdravstvenu infrastrukturu u kliniku sa infektivne bolesti i da ona na neki način gubi na važnosti, što nije bilo specifikum samo Hrvatske, nego svijeta Europe, jer mislili smo da su infektivne bolesti iza nas. Međutim, upravo dolazak pandemije pa i potresa ukazali su na važnost promišljanja i jačanja infrastrukture i zato smo danas tu. Prije samog obilaska zgrada koje se obnavljaju i koje su obnovljene ovdje na klinici za infektivne bolesti, održali smo sastanak sa ravnateljicom, profesoricom Markotić, njenim suradnicima i predsjednikom upravnog vijeća, gdje su nas oni upoznali sa trenutnim aktivnostima u samoj bolnici. Ono što bih ja istaknuo, to je da sve ovo što danas obilazimo, što smo danas praktično obilježili, otvaranje prije svega mnogine zgrade ljekarne, vidjeli ste odjela patologije, istaknuo bih da ove godine bolnica obilježava 130. obljetnicu osnivanja, što je doista izniman jubilej i događaj, i brojni projekti koji se realiziraju u samoj bolnici praktično se poklapaju sa samom obljetnicom. I mislim da je to praktično najbolji poklon svim korisnicima, svom medicinskom osoblju, svim radnicima ovdje, zaposlenicima u samoj bolnici, jer ćemo doista u toj 130. obljetnici dovršiti velike projekte, praktično u potpunosti obnoviti samu bolnicu.